Ne samo vizualno, nego i mirisno studio su nam uljepšale 3 dame sa svojim cvjetnim košaricama. Evo, možete ih već vidjeti, a možete vidjeti evo i 2 dame, gospođu Gordanu Marak i Magdalenu Mihalinac, kako izrađuju cvjetne košarice. Razgovarat ćemo danas kako nastaju te cvjetne košarice i malo ćemo govoriti o podsusjedskim svečanostima koje počinju u srijedu, dakle 31. kolovoza. A sa mnom je u studiju također i gospođa Sandra Berak. Dobro jutro. Dobro jutro, Rana. Podsused je stari zagrebački kvart za one koji ne znaju, a cvjetne košarice su suvenir podsuseda, podsusedski suvenir. Tako je. Znate li, evo, od kad je počela uopće ta tradicija izrade podsusedskih košarica? Pa povijest zadire u 20. godine prošloga stoljeća, kada je Podsused bio poznato zagrebačko izletište. Naime, svi znaju, a za one koji ne znaju, Podsused je najzapadniji kvart grada Zagreba, smješten na obroncima Medvednice, podno zidina staroga grada Susedgrada, na mjestu gdje Krapina ulazi u Savu. Sve mu je to dalo prirodne ljepote koje su, evo, Zagrepčani prihvatili, a željeznica koja je počela prolaziti 1901. Samoborček omogućila izletnicima da vikendom dolaze. Kupalište je već 20. godina u Podsusedu nastalo i tako su i vikendom bili i kupači, a preko ljeta i oni koji su dolazili na ladanje. Djeca koja su se igrala na livadama otkrili su prirodno stanište biljke sitina koje se nalazilo na ustju samome. To je močvarno tlo gdje se nalazi sitina i počeli plesti tako košarice. Biljka sitina je ova biljka koju sada vidimo? Tako je. Znači, što ste rekli, gdje raste ta biljka? Ona raste na močvarnom tlu ili u plitkoj vodi, voda stajačica ili sporih tekućica. I tako je Sava uistinu poslužila, evo, kao prirodni resurs ljetnom suveniru Podsuseda. Kad ste ubrali ove biljke? Jučer smo brali biljke. Biljka je sada nešto suša nego prethodnih godina, naprosto nakon ovih velikih suša, i ona je nešto oštećena. Međutim, ona ovako zelena može biti nekoliko dana pogodna za obradu ako se pravilno uskladišti u nekakav potok ili vodeno okruženje. A kao zeleni suvenir može trajati nekoliko tjedana, a kao suhi, žuti i nekoliko mjeseci. Je li ova tehnika pletenja komplicirana? Mene malo podsjeća na onu tehniku pletenja šiba, oni košara od šiba. Je li to slično? Vrlo slično, ali dosta jednostavnije, jer naime radi se o tome da se 7 stabljika biljke sitina međusobno poveže u čvrsti snop, nakon toga se koncentrično položi u prostor i isprepliče na način jedna preko druge u obliku šesterokuta. U određenoj visini ona se diže na svoje stranice i onda se ostavlja jedno 20-ak slobodnih centimetara stabljike kako bi se mogla povezati u ovaj snopić, koja je dječacima 30. godina služila da ih poslože na dugačke štapove po 10 košarica i izletnicima prodaju po gostionicama i kasnije na ispraćaju Samoborčeka iz Podsuseda. Evo, kad je košarica gotova, ona se kiti cvijećem. Kakvim cvijećem? Livadnim cvijećem. 20. godina pratila se zapravo mijena cvijeća u prirodi, pa je podloga košarica prvo bila kesten pa bazga, na posljedku bujasto je ova žuta koju mi sada imamo jer ona raste u okolici Save, vrtnim ružama i ivančicama kojih naprosto u Podsusedu po livadama ima posvuda. Baš su lijepe. Koliko mogu izdržati ovako? Pa ovako okićene? Zelene 3 do 4 tjedna, a cvijeće tjedan dana. Evo, sada vidimo, gospođe, već jedna košarica je gotova. Pa koliko zapravo treba vremena da se ova jedna košarica? Možda par minuta svega. Spretne ruke u 4-5 minuta, a oni koji pokušavaju prvi puta i do 10-15 minuta. Evo, mi smo svi naučili tek od prošle godine. Uspjeh je dakle zagarantiran svim koji će nam se doći pridružiti. A tko je vas naučio? Dakle, to je stari podsusedski suvenir, radio se davno u prošlosti. A tko je vas 3 naučio plesti ove košarice? Nas je naučila zapravo jedna gospođa koja je ostala među rijetkim starijim podsuseđanima, koja je 20. godina imala malo godina. Ona je, nažalost, ove godine preminula, gospođa Štefa Pinturić. Tako da ima još u obiteljima podsusedskih ljudi koji su prenijeli usmenom tradicijom vještinu pletenja podsusedske košarice, ali oni su sve
slabije brojni. Mogu li se ove košarice nabaviti negdje u zagrebačkim cvjećarnama ili isključivo moramo po njih doći u Podsused? Isključivo u Podsused, to je podsusedska ekskluziva i to je ekskluziva podsusedskih svečanosti 2011. godine. Evo, udruga Eko 2000 na čijem čelu je gospođa Marija Šunjić, koja je svojim entuzijazmom, energijom zarazila apsolutno sve stanovnike i sve udruge Podsuseda, pa tako je omogućila evo knjižnici Vladimira Nazora da organizira pletenje košarica ispred prostora i u prostorima knjižnice Vladimira Nazora. Nastoji se zapravo zaštititi ovu podsusedsku košaricu kao nematerijalnu kulturnu baštinu i kao podsusedski izvorni suvenir. Znači, gdje svi zainteresirani mogu doći naučiti? Na Podsusedski trg 3 ispred knjižnice Vladimira Nazora u 11 sati 31.8. u srijedu. Evo, baš lijepo što ste uspjeli sačuvati tu tradiciju. Sada ćemo se približiti našim damama sa cvjetnim košaricama i vidjeti u kojoj su fazi. Pa košarice su gotove. Košarica je gotova, samo je trebamo Što vam je najzahtjevnije, najteže u izradi košarice? Zapravo, treba zapravo ovo svezati, 7 ovih biljčica i rasporediti ih pravilno i započeti taj početak. Nije vam znači ništa zapravo jako teško. To je to i sada Treba naravno kreće se. prepoznati biljku, tu sitinu, znači taj običan oblič u svojem staništu. Znači sitina ili običan oblič se tako zove. je, tako je. Evo, gospođo Magdalena, još ćemo malo o podsusedskim svečanostima. Osim izrade ovih lijepih košarica, što još podsusedske svečanosti mogu ponuditi? Pa evo, podsusedske svečanosti koje su i započele u stvari prije 3 godine, dakle 2009. Povodom obilježavanja 800. godine naše kapelice Svetog Martina Pustinjaka, koja datira još iz 13. stoljeća. I na inicijativu u stvari udruge Eko 2000, na čim čelu je evo danas i gospođa Šunjić već spomenuta, započete su svečanosti kako bi se neki tradicijski običaji Podsuseda održali. To su procesija ovoga na Martinje, dani kruha, zatim sam program obogaćen je, tako je, i drugim aktivnostima. Najatraktivniji program biti će i viteški turnir Franje Tahije, naravno na samom lokalitetu, autentičnom starog grada. Isto tako... Uglavnom, svi zainteresirani mogu doći u Podsused u srijedu, 31. kolovoza, a program traje 3 mjeseca. Tako je, 3 mjeseca, sve do 12.11. i svi zainteresirani neka dođu. Program cijeli je besplatan kroz 2 mjeseca. Evo. Može, hvala vam lijepa moje dame. Evo, zaista ste nam uljepšale studio i želim vam da ove podsusedske košarice, da se čuje za njih nadaleko.